Evo, potpisali smo i taj sporazum. Puno puta smo isticali kako je izgradnja kampa najvažniji infrastrukturni projekt kluba, rekao bih čak i u ovom stoljeću. Da je to projekt 21. stoljeća. Danas smo na polaznoj točci koja će pomoći daljnjem razvoju naše akademije, pomoći proizvodnji novih Šurjaka, Žungula, Jerkovića, ako hoćete i Čujića, Uškovića. Posebno mi je drago što će se taj kamp nalaziti u gradu Trogiru, hajdučkom gradu koji je oduvijek bio odjeven u bijelu boju. Stoga se moram zahvaliti svim dužnosnicima grada Trogira, čelu gradonačelniku, što su odmah prepoznali našu ideju, priključili se, uskočili ovaj vlak i siguran sam da će grad Trogir i cijela društvena zajednica imati velike benefite od ovog projekta. Kad smo danas na sjednici gradskog vijeća jednoglasno usvojili ovaj sporazum sa nogometnim klubom Hajduk, sigurno će to donijeti velike benefite gradu Trogiru koji će postati drugi dom Hajduka. Isto tako dobit ćemo i dodatne infrastrukturne sportske sadržaje koji su bitni za naš razvoj. Znači ovdje ćemo imati po sporazumu jedan teren za potrebe našeg nogometnog kluba i sigurno ćemo postati prepoznatljivi na široj karti Europe.